Hvaljeni su si Marija, poštovani gledatelji Laudato televizije. Srijeda je vrijeme za naš susret u emisiji Papa s nama i za povezano sa sudionicima opće audijencije na Trgu Svetog Petra u Vatikanu i praćenje papine kateheze. I danas ćemo vam sve to prenijeti na hrvatskom jeziku, protumačiti, a nakon svega primit ćemo i papin apostolski blagoslov, a na početku učiniti znak križa. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Nakon ovog znaka križa pozdravljam našeg stručnog suradnika, profesora Anđela Malija. Hvaljen Isus i Marija. Uvijek je hvaljen Isus i Marija. Dobro jutro i lijepi pozdrav. Kako je i primjereno bibličaru, uzmimo Bibliju u ruke i krenimo s biblijskim odlomkom koji se čita na početku ovog susreta. Iz poslanice svetog Pavla apostola Efežanima. Braćo, razmotrite dakle pomno kako živite, ne kao ludi, nego kao mudri. Zato ne budite nerazumni, nego shvatite što je volja Gospodnja. I ne opijajte se vinom u kojem je razuzdanost, nego punite se duhom. Razgovarajte među sobom psalmima, hvalospjevima i duhovnim pjesmama. Pjevajte i slavite Gospodina u svom srcu. Svagda i za sve zahvaljujte Bogu i Ocu u imenu Gospodina našega Isusa Krista. Riječ Gospodnja. Bogu hvala. Ovaj tekst uvod je u temu današnje kateheze, samo kratki podsjetnik. Prije tjedan dana Papa je s nama podijelio kako mu je bilo u Kazahstanu, koji su bili naglasci i molitve i susreta i dijaloga. Među ostalim nazvao je Kazahstan primjerom civilizacije i hrabrosti. Radilo se i o apostolskom putovanju, ali i o sudjelovanju na kongresu svjetskih i vjerskih vođa i, kaže Papa, pronašao sam mjesto gdje se cijene mir i bratstvo, gdje politika i vjera imaju jednako dostojanstvo i gdje su donesene pozitivne odluke kao što je momentalno odbacivanje nuklearnog oružja. Ujedno je izrazio zahvalnost crkvi u Kazahstanu punoj entuzijazma koja živi blaženstvo malenosti. A dva tjedna prije toga, dakle prije nego što je išao na put u Kazahstan, Papa je nastavio niz kateheza o razlučivanju, među ostalim sljedeći primjer svetog Ignacija Lojolskog. Pretpostavimo da će i ovaj današnji biblijski odlomak biti uvod u tu temu. Još samo jedna mala digresija. Prošle srijede također smo sa zadovoljstvom pratili audijenciju jer su na njoj sudjelovale naše vojne i redarstvene snage u sklopu svojega hodočašća na grob svetoga Petra i biskup Jure Bogdan zajedno sa svojim svećenicima, vjernicima, zajedno sa klapama i policijskom i klapom Hrvatske ratne mornarice bili su dionici ovako veličanstvenog susreta na Trgu svetoga Petra. A danas je ondje jedan od naših suradnika u ovoj emisiji, velečasni Anđelko Katanec, koji je ondje zajedno sa Zagrebačkim orkestrom Zeta u povodu 95 godina njihovog djelovanja. I oni će nakon današnje audijencije još u petak biti na proslavi svetoga Jeronima u Papinskom hrvatskom zavodu svetog Jeronima. To su ovako naše hrvatske vijesti vezane uz Trg svetog Petra. Vi ste, profesore Mali, došli iz svete zemlje, pa ne možemo ne primijetiti taj dašak i ocijaj koji ste primjeli u toj zemlji koju nazivamo Petim evanđeljem. Kako je bilo? Evo, nakon 3 godine pauze, reklo bi se, napokon sam imao tu milost ponovno se vratiti, kročiti Isusovom, ja volim reći, i našom domovinom. Svaki odlazak ondje je uvijek jedno novo iskustvo i staro iskustvo sa poznatim stvarima koje su poznate mi od prije, ali uvijek se nešto novo otkrije. A ponajviše se to otkrije uz hodočasnike od kojih su mnogi prvi put ondje i onda svi zajedno rastemo u vjeri, u spoznaji i posjetu svetim mjestima. Imali smo i posebnu milost, pošto je bila jedna malo manja grupa, slaviti misu baš na Isusovom grobu. Tako da je to bila jedna posebna milost. Što je vama kao bibličaru najdraže u tako živom svetom pismu kao što je sveta zemlja? Od svega u svetoj zemlji najdraže naravno mjesto mi je bazilika Isusovog groba, odnosno Isusovog uskrsnuća i brdo Tabor. Jer na brdu Tabor se osjeti onaj neki mir, spokoj i ta jedna snaga Božje blizine na jednom brdu, na jednoj uzvišici i tamo nema nikad toliko buke i gužve i čovjek se tamo jednostavno može upustiti u molitvu, u meditaciju
i razmatranje o tom događaju koji se ondje dogodio. I onda nakon povratka s tabora vraćamo se u stvarnost, kao što se uvijek nakon hodočašća vraćamo u stvarnost. Ali dobro, evo, došli ste k nama, malo ste nam dašak toga donijeli, na tome vam hvala. Evo, prenosim blagoslovi i vama i svim našim gledateljima i gledateljicama. Od srca vam hvala. Sada u tom ozračju onda nam možete kratko reći kako otkriti volju Božju. Evo, i Pavao u poslanici Efežanima piše i daje savjete: ne budite ludi, nego budite mudri. U kom smislu mudrost? Kako uopće naći volju Božju? Mislim da je to vječno naše zemaljsko pitanje. Pavao je u ovoj poslanici relativno praktičan, jer odnosi se i govori konkretnim zajednicama koje puno puta i posjetio, gdje je i boravio, gdje je bio u zatočeništvu. Tako da je sigurno to utjecalo na sam ton ove poslanice. I kad govori o tome da treba biti mudar, to znači da mudrost treba tražiti u duhu, što i nastavlja dalje. Jer jedan od darova duha je naravno i mudrost. A upravo taj govor o mudrosti i ludosti posebno je naglašen u poslanici Korinčanima kada govori o snazi križa. Kaže da je križ za pogane ludost, a nama je mudrost, jer samo kao vjernici možemo otkriti tu mudrost križa kroz koju nam Bog progovara. Pavao savjetuje: razgovarajte među sobom psalmima, duhovnim pjesmama. U kom smislu? Znači li da mi ne smijemo o svjetovnim stvarima razgovarati? Naravno da smijemo, ali kažem, Pavao je ovdje konkretan i želi zajednicu koja je mlada zajednica, želi ju dodatno potaknuti da žive u tom molitvenom okruženju. Jer molitveno okruženje je ono koje će ih učiniti snažnima, koje će ih također učiniti mudrima. Dakle, razgovarajte psalmima, nemojte govoriti o prolaznim stvarima. Razgovarajte o onome što je Božje, ono što je konkretno. I to je ono što Pavao ovdje želi posebno naglasiti. Prolazne stvari, pogotovo ondje gdje ne možemo nešto promijeniti ili izravno utjecati, zapravo nas samo vraćaju da se vrtimo u krug, a nemoćni smo. Vrijeme prolazi, trošimo vrijeme, energiju, a zapravo nema učinkovitosti. Sve više i više se događa i onda tonemo, jednostavno tonemo. Kad razmišljamo samo o onome što je prolazno, a Isus je lijepo rekao: ne budete zabrinuti ni za što. I to mi je isto jedan element poseba na brdu blaženstava kad čitamo taj tekst kao hodočasnici. Pogledajte ptice nebeske. Niti siju, niti žanju, a Otac nebeski zna što im je potrebno. Tako da i mi ne bismo trebali toliko razmišljati samo o tim prolaznim stvarima koje naravno su sastavni dio našeg života, ali prožeti i to prolazno sa molitvom, pa će i to dobiti svoj smisao. Molitva pomaže kako nama kao pojedincima, tako i zajednici. To ne smijemo zaboraviti. Pavao je uvijek to naglašavao. Kažete, mlade su zajednice. Kako ih držati na okupu? Ne da se rasprše pa svatko bude pojedinac za sebe. Upravo u toj radosti. Jer čovjek može biti radostan sam, ali kad tu radost dijeli sa zajednicom, onda radost postaje snažnija, postaje veća. I čovjeka jednostavno privlači ta čežnja i želja da se vrati u zajednicu. Kako prekrasno kaže, pjevajte i slavite Gospodina u svom srcu. Dakle, ono što sam osjetio u zajednici, u toj radosti, to postaje sastavni dio mene. Dakle, ulazi u moje srce i kroz moje srce u moje biće. I slično se događa na našim euharistijskim slavljima. Mi doživimo nešto, proživimo kao zajednica, ali misa onda počinje nakon što smo izašli iz crkve. Idite u miru. To je poslanje. To. To je poslanje naše. Dakle, to je ta radost i slavljenje Gospodina koje osjetim u srcu i onda želim to nositi drugima. Hvala vam lijepo. Sad smo u tom ozračju, malo u ozračju tabora, a sad ćemo čuti i što nam Papa Franjo poručuje današnjom katehezom. Draga braćo i sestre, dobar dan. Vraćamo se ponovno na kateheze o razlučivanju. Zato što je ova tema razlučivanja vrlo važna, da shvatimo što se događa u nama, naši osjećaj, odakle dolaze naši osjećaj, da ih možemo razlučiti. I danas ćemo se zaustaviti na prvome od temeljnih elemenata razlučivanja, a to je molitva. Da bismo mogli razlučivati, potrebno je biti u jednom ambijentu, a to je molitva. Molitva je neizostavna pomoć za duhovno razlučivanje, posebno jer ona uključuje osjećaje i dopušta nam da se Bogu obraćamo sa jednostavnošću i familijarnošću,
kao da mu govorimo poput jednom prijatelju. Moliti znači ići iznad svojih misli, ući u intimnost sa gospodinom, sa jednom osjećajnom spontanošću. Otajstvo života svetaca je upravo u toj obiteljskoj poveznici i povjerenju u Bogu koja je rasla u njima i uvijek ih je činila sposobnima lakše prepoznati ono što je Bogu milo. Taj obiteljski osjećaj prema Bogu ne smije biti kao neki papagaj koji kaže bla, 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 ali upravo ova obiteljski osjećaj nam pomaže da pobjedimo strahove i sumnje kako njegova volja da nije protiv našega dobra ili jedno iskušenje koje ponekad prelazi naše misli i naše srce čini nestalnim i nesigurnim. Razlučivanje ne pretpostavlja neku potpunu sigurnost. Nije neka metoda konkretna, nešto konkretno. Jer razlučivanje se odnosi na život, a život često nije logičan. Predstavlja mnoga viđenja, mnoge aspekte koji se ne mogu zatvoriti u samo jednu vrstu, kategoriju misli. Željeli bismo znati sigurno što bi trebalo činiti ili kada se dogodi da to ne znamo, ne ponašamo se uvijek dosljedno. Koliko puta smo i mi osjetili iskustvo koje opisuje apostol Pavao? Ja ne vršim dobro koje želim, već zlo koje ne želim. Koliko puta? Nismo samo razum, nismo strojevi. Nije dovoljno primiti samo uputstva da ih vršimo. Prepreke, kao i pomoći koje se događaju u životu, najčešće prema gospodinovoj odluci su povezani sa našom afektivnošću, dolaze iz srca. Zanimljivo je kako je prvo Isusovo čudo opisano u Markovom evanđelju, jedan egzorcizam. U sinagogi u Kafarnaumu oslobađa čovjeka od đavla, oslobađajući ga od lažne slike o Bogu koju mu Sotona pretpostavlja od samog početka. Sliku Boga koji ne želi našu radost. Opsjednuti zna da je Isus Bog prema evanđelju, ali ovoga ne dovodi do vjere u njega. U stvari kaže, došao si da nas uništiš. Mnogi, čak i kršćani, misle istu stvar. Dakle, da Isus može biti Sin Boži, ali sumnjaju da On želi našu radost. Naime, neki se boje ozbiljno uhvatiti tu Isusovu ponudu i to znači uništiti si život. To znači umrtviti svoje želje, naše najsnažnije čežnje. Takve misli ponekad naprave onu prekretnicu u nama, da Bog od nas želi previše ili da nam želi odnijeti ono što nam je najdraže ili što smo učinili. To u stvari misli u nama da nam Bog ne želi dobro. Sjetimo se našeg prvog susreta kada smo vidjeli onaj susret, znakoviti susret sa gospodinom, da je to radost. Tuga, strah, to su znakovi koji nas udaljuju od njega. Ako želiš ući u život, obdržavaj zapovjedi, kaže Isus mladom bogatašu. Nažalost, taj mladić, njemu neke prepreke u životu nisu dopustile da ostvari želju koju ima u srcu, da izbliza slijedi dobroga učitelja. Bio je mlad koji je želio znati, koji je želio razumjeti i krenuo je da susretne Isusa, ali u njemu su osjećaji bili podijeljeni. Za njega su bogatstva bila prevažna. I on se udaljuje od Isusa tužan. Isus ga ne prisiljava da se odluči, ali tekst nam kaže da odlazi tužan. Onaj ko se udaljuje od gospodina nije nikad sretan. Iako
je raspoložen, ima velika bogatstva i dobra, ali ako se udaljava od Gospodina, nije sretan. Bog te ostavlja slobodnim. To je ona molitva koju Isus dopušta. Ako se udaljavamo od Gospodina, onda on nama to ostavlja, onaj neki osjećaj tuge, žalosti. Razlučivati nije lagano, jer nas prividi varaju. Ali taj obiteljski odnos s Bogom može u nama razbiti i raskinuti na jedan blag način sve sumnje i strahove, kako bi naš život učinio još boljim, da ga prihvati, dakle da prihvati Boga kao onu blagu svjetlost, nježnu svjetlost prema prekrasnoj izjavi svetog Johna Henrya Newmana. Sveci upravo odasijavaju tu svjetlost i pokazuju u jednostavnim činima svojih dana tu ljubeznu Božju prisutnost koja čini nemoguće mogućim. Kaže da je dvoje zaručnika živjelo tako dugo dok su se voljeli i onda su na kraju završili da se toliko liče. Nešto se može dogoditi i u toj afektivnoj molitvi. Postepeno, ali sigurno, uvijek nas čini sposobnijima da shvatimo ono što je naravno, kao nešto što izlazi iz dubine našega bića. Ne znači samo govoriti riječi riječi. Molitva dolazi iz srca, kaže Isus. Dopustiti da Isus uđe u moje srce i da prepoznamo njegovu prisutnost. I tu možemo osjetiti u molitvi kada Isus govori po nama, a kada su samo naše misli koje izlažemo. Molimo tu milost da živimo u prijateljskom odnosu s Gospodinom kao prijatelj koji govori prijatelju. Upoznao sam jednog starijeg redovnika, portira jednog zavoda. On kad god je mogao dolazi u kapelu i dolazi od oltara i govorio je Bog. Imao je tu blizinu s Gospodinom. Nije imao potrebe da samo brblja bez veze. Došao je od oltara i rekao Bog. To je onaj odnos koji mi trebamo imati u molitvi, ta blizina. Ta osjećajna blizina. Blizina s Gospodinom. Jedan osmijeh, jedan jednostavan čin, a ne samo prazne riječi koje ne izlaze iz srca. Kao što sam rekao, jedan prijatelj koji govori s prijateljem. To je milost koju trebamo moliti i jedni za druge. Vidjeti Isusa kao našeg najvećeg i najvjernijeg prijatelja, koji nas ne želi zarobiti. Upravo zato jer nas nikad neće napustiti, čak i onda kada se mi od njega udaljimo. Mi znamo često reći, ne, o tebi ne želim znati ništa, ali Isus je tu. Uvijek je blizu tebe. Nadohvat ruke, nadohvat srca. Nastavimo s takvom molitvom. Sa molitvom Bog. Sa tim jednostavnim prijateljskim pozdravom iz srca Isusu. Sa malo riječi, ali sa dobrim dijelima da proizlaze iz srca. Hvala. Profesore Mali, hvala vam lijepa za prijevod ove papine kateheze i rado bih se zadržala na ovom posljednjem. Kako Papa sugerira da stvaramo bliski odnos s Isusom kao s prijateljem i da ga pozdravljamo sa Bog, odnosno što na talijanskom je čao, je li to banaliziranje odnosa sa Svevišnjim? Jer evo ako poznajemo Sveto pismo, Stari zavjet, Božje ime se nije smjelo izgovoriti, tu je bilo veliko strahopoštovanje, ipak je Bog Boga, čovjek čovjek. Je li ovo nekako svođenje odnosa s Bogom na nešto svjetovno, na naše Bog pozdrave? Možda se može tako razumjeti na prvu, ako razmišljamo samo glavom.
Da se vratimo na ono što Papa kaže, nije nužno i potrebno razmišljati samo glavom, nego treba razmišljati i srcem. Jer ima ljudi koji sa malo riječi mogu izreći puno veću molitvu Gospodinu nego ono što je Papa danas naglasio, nego sa puno riječi da niti ne razumijemo što govorimo, niti kako. I upravo taj možda jednostavan pozdrav, nije to samo onaj e Bog, nego to je nešto puno više. Upravo taj prijateljski odnos. Ja kad dolazim prijateljima, ja ih ne pozdravim samo sa Bog ili hvala nisi Marija, ja ih zagrlim. I to je nešto što bismo trebali osjetiti sa Gospodinom. Taj dolazak. Evo, ja dolazim Gospodinu nekad možda u brzini. Kao ovaj portir kojeg je Papa spomenuo. Čovjek je kad god je imao vremena otišao i rekao Bog. To znači da je on želio osjetiti tu blizinu i tu snagu koja dolazi iz susreta sa Isusom kao s prijateljem. I možda je najbolji primjer molitva djece. Djeca koja najiskrenije mole. A mi smo isto Božja djeca. I mi kada molimo, mi molimo Oče naš. Dakle, mi se Bogu obraćamo kao Otcu. Pa onda mu govorimo kao Otcu. A ne kao nekom dalekom, nedohvatljivom Bogu ili nečemu što ne možemo nikako razumjeti. Nekoga koga ne možemo razumjeti. Pa Bog nas razumije bolje nego što mi sami mislimo. I krenimo onda s tim jednostavnim gestama, jednostavnim molitvama, naravno ne banalizirajući sam čin molitve, nego mislim da je to bilo nešto što je Papa želio posebno naglasiti. Mnogi, naime, uspoređuju i Papu Franju i Papu Benedikta XVI i prije toga Ivana Pavla II, pa baš u ovome nekako uočavaju razliku, dok je, recimo, Benedikt XVI nekako bio mističan, uvodio nas je u otajstvenost. Ovaj Papa, Papa Franju, nam želi približiti jednu drugu dimenziju. To ne znači da su oni jedan nasuprot drugoga. Naravno da nisu i to je ono što često znam ja isto čuti od vjernika, da ovaj Papa je ovakav, ovaj Papa onakav. Mi ne možemo govoriti i ne smijemo govoriti protiv Pape. On je nasljednik Svetog Petra i svaki Papa za svoje vrijeme ima svoj smisao i svoj pristup i vjeri i ljudima koje susreće. Evo, Papa Franjo je uistinu tako jednostavan, spontan, dolazi iz takvog jednog ambijenta, dok je Papa Benedikt bio, kao što ste rekli, tako više mističan. Ali i jedna i druga osobina i Pape Franje i Pape Benedikta su nešto što nam pomaže da shvatimo kako crkva ima svoje različitosti. Ali i jedan i drugi, kada govore o molitvi iz vlastitog iskustva. I to je ono što nas može potaknuti. Ne da se mi odlučimo na ovaj ili onaj način, nego da ostanemo takvi kakvi jesmo. Ako je netko duboko u molitvi i u svemu, ma neka bude i duboko u molitvi, ali neka bude sa srcem. Ako netko jednostavno moli, kao što je Papa Franjo danas rekao, ma neka nastavi jednostavno moliti. Bitno je, dakle, to prihvatiti iz srca i tako to izložiti pred Boga i pred naše bližnje. Jako je simpatična ova zgoda koju je Papa spomenuo. To su zaručnici koji su toliko voljeli jedan drugoga da su postali slični. Možemo li se mi dovesti u taj odnos da toliko volimo Isusa, da mu postanemo slični, da se pitamo, kao što kaže ona jedna duhovna vježba, Isuse, misli ti ili što bi ti napravio na mojem mjestu i tako dalje. Ne treba neko posebno objašnjenje za ovu situaciju, jer imamo toliko primjera svetaca koji su postali slični Isusu Kristu upravo zbog njihovog odnosa sa samim Kristom. Evo, dovoljan primjer je navesti svima dobro poznatog svetog Padra Pija kojega smo nedavno i proslavili, dakle, koji je na svom tijelu primio obilježja Kristove muke. Toliko je bio sličan Isusu. Toliko se molio, toliko je ispovjedao, toliko je bio, možemo reći, svet za života da je postao sličan Isusu. Mi ne možemo na to utjecati, nego samo naš način molitve, samo naš odnos sa Gospodinom može na to utjecati da mi pokušamo sličiti Kristu. Nikad ne možemo biti poput njega, nego da ga pokušavamo nasljedovati. To je ona tipična srednjovjekovna duhovnost, nasljeduj Krista. I tu je sadržan cijeli taj smisao našeg duhovnog života. Da pokušavajući nasljedovati Krista, ne poput ovog mladića kojega je Papa ponovno spomenuo iz Evanđelja, onog bogatog koji je želio nasljedovati Isusa, ali i u današnjem Evanđelju isto slušamo ona tri primjera. Pa, Gospodine, ja ću te nasljedovati, ali prvo mi dopusti, ali prvo mi napravi ovo. Nema kod Gospodina ali. On će nas
poticati da ga nasljedujemo, ali bez toga, ali to znači da mi nismo srcem u tome što želimo učiniti za Gospodina. Nego smo za plugom i kad smo se primili pluga, kao što kaže današnje evanđelje, nema više osvrtanja unatrag. Vratimo se početku kateheze. Papa je rekao da je molitva jedan od prvih elemenata na putu razlučivanja. No, da bismo znali razlučivati, treba naučiti moliti. Nije to samo možda naš problem. Evo i Sveto pismo potvrđuje da su i učenici pitali: Gospodine, nauči nas moliti kako ti moliš da stvarno bude naša molitva učinkovita. I tu se vraćamo na taj princip nasljedovanja. Dakle, želimo naučiti nešto. A učenici koji su neprestance bili s njim, oni su vidjeli taj živi primjer Isusov, kako on moli, kako se on povlači u osamu. Oni ga slijede i još ne razumiju. A mi imamo toliko primjera osoba, vjernika, svećenika, redovnika, redovnica, koji nas mogu potaknuti, evo, da još dublje molimo, da još dublje uđemo u molitvu. I meni kao svećenik koji nekad onako osjetim se pomalo i uplašeno kad čujem koliko neke osobe mole, neki vjernici, laici, koji jednostavno uronjeni su u tu molitvu, u to tajstvo, ponekad i više nego i ja ili neko od nas svećenika i biskupa i bilo koga. Nije to neka isprika, ali je to taj jedan princip koji su i učenici od Isusa, evo, nauči nas moliti. Tako ja čujem nekad, evo, ja ti znam tu molitvu, pa nauči me moliti tu molitvu. Ja ne znam sve, ali i na taj način kako ja učim od nekoga, tako vjerujem da netko može i od mene naučiti moliti. Kada čuje, kada vidi kako to izlazi iz srca, a ne samo iz razuma. Upravo to, učiti moliti od nekoga tko moli, je najljepša poruka. Naime, učenici, kao što rekao ste, vidjeli su Isusa u molitvi, a nama se nekada dogodi da drugima kažemo: a trebaš ovako ili onako, a sami zapravo nismo od takve prakse. Ili što je još gore, kada nekoga vidimo kako moli, kako je pobožan, onda znamo komentirati i ono negativno. A vidi ga, stalno se moli, šta će mu to u životu. A ne smijemo osuđivati nikoga, pogotovo kada vidimo nekoga da moli. Ako moli, pusti tu osobu da moli. Koliko ona duboko bila uronjena u nju ili malo uronjena, nitko sigurno ne moli da ga drugi vide. Što Isus na drugom mjestu kaže: kada moliš, uđi u osamu, Otac tvoj koji vidi u tajnosti, uzvratit će ti. To je u redu. Dakle, ja kad molim, treba moliti i u vlastitoj sobi, u vlastitoj osami. Ali to uči u tajnost, to znači uđi u svoje srce. Nemoj gledati druge kada moliš. I na svetoj misiji, nemoj zujati okolo da te neko ometa, naravno da je to, ali dođi na vrijeme na misu, uroni se u to tajstvo molitve koja je najveća molitva na svijetu, Euharistija. Uroni se u to tajstvo, uđi sa srcem u njega i onda će ti i misa imati još veći značaj, onda će ti misa postati uistinu to veliko, veliko molitveno tajstvo. Ako može jedan kratki izlet u svetu zemlju, kako danas izgledaju mjesta gdje je Isus molio s učenicima, gdje ih je naučio molitvu Oče naš? Znam da je to onako kao špilja, sve u kamenu, skriveno nekako, ali toliko moćno. Sve su to prostori koji su nekad bili, naravno, prirodni ambijent koji je građen ili na stijenama, na brdima i tako. Tijekom povijesti su tamo sagrađene crkve, bazilike koje su bile i rušene i građene ponovo i bilo je požara, svega je bilo, ali ta neka mjesta su zapravo otajstvena. Vidi čovjek da je nešto skriveno. Dakle, učenici koji su se skrivali ponekad od svijeta, od svjetine, da bi molili zajedno s Isusom. Ali jedno od najposebnijih mjesta na kojima se može moliti je Galilejsko jezero, koje je 100% možemo reći mjesto gdje Isus i hodao po vodi, i činio čudesa, i spavao, i molio sa svojim učenicima. To je jedno posebno mjesto. Ne znam koliko je naših vjernika, sigurno nas netko gleda iz primorskih krajeva, iz Dalmacije. Jesu li ikad na čamcu pokušali moliti, osim kad su bili ili u opasnosti? Dakle, neka pokušaju, neka sjednu na čamac i neka se malo otisnu od obale i neka pokušaju moliti kao što Isus molio na Galilejskom jezeru sa svojim učenicima. Brojna su mjesta, brojne su situacije koje je teško i opisati i doreći ovako u nekoliko misli sa mjestima na kojima Isus molio u svetoj zemlji. Ali evo nekoliko tih poveznica. Nadam se da će naši vjernici razumjeti i jednog dana imati mogućnost posjetiti sami ta sveta mjesta.
Dovoljno nam je da si stvorimo sliku, evo, vizualiziramo kako to izgleda. Vratimo se ovoj molitvi. Sad kad ste tako idilično opisali te trenutke s Isusom u molitvi, pa naučili smo, pa zamislili kako je to izgledalo, profesore Mali, vraćamo se u stvarnosti, sve se raspada. Papa kaže ovu katehezi da u razlučivanju nema 100% sigurnosti, a mi smo taman u molitvi prethodno doživjeli mir i nekako se sve posložilo. Što ćemo sad? Dok molimo, onda smo srcem više, a i mislima smo naravno povezani sa gospodinom, ali kad se udaljimo od gospodina, onda se upravo nađemo u takvoj situaciji. A ja sad više nemam tog mira u srcu koji sam osjetio i kako ću sada živjeti u stvarnosti. Rješenje za to je ostati u molitvenom raspoloženju. Iako to nije uvijek moguće zbog životnih situacija i okolnosti u kojima jesmo, u kojima radimo, ali tu uvijek postoji ta kratka molitvena podrška koju si možemo sami nametnuti. Ako sam neko vrijeme bio u molitvi, izašao u normalnosti, onda ću svako malo se sjetiti ili pogledati u nebo, e Bože, znam da si tu. To je isto molitva. Dakle, da ostajemo neprestance svjesni te Božje prisutnosti i snage molitve koju smo imali dok smo se nalazili u molitvenom prostoru i molitvenom ozračju. Također moramo primijetiti da to što se vraćamo sa dobrim odlukama, sa mirom koji smo stekli u molitvi, bude nekako izloženo vjetrometini i napasti. Među ostalim, Papa je spomenuo Sotoninu lažnu sliku o Bogu koji ne želi našu radost. Zašto nam Sotona to želi uzeti? Mislim, zašto mu je važan naš molitveni život? Zato što je on onaj, kak se kaže, najbolje, onaj koji dijeli, koji razdvaja, koji želi u nama razdvojiti ono što smo dobro učinili i što dobro činimo, uvijek nas vuče na onu drugu stranu. A nemoj sad moliti, dobro ti je i bez toga. I onda čovjek sve više i više tone u samog sebe, bježi od Boga, bježi od molitve i Sotona je s time zadovoljan, on je s time sretan. On je zavodnik, on nas zavlači. On će nam reći, pa nemoj ti sad moliti zato što ću ti ja pružiti nešto bolje, nešto drugačije, nešto ovozemaljsko, reklo bi se. Ovozemaljsku radost koja je prolazna. I doslovno znam iz mnogih svjedočanstava ljudi koji su dolazili i govorili, čim sam počeo sve manje i manje moliti, postao sam sve više i više svjesni svojih grijeha, svojih slabosti. I onda se vrati u ispovjedaonicu i nakon ispovjedi ponovno to novo srce, čisti duh, kako i molimo sa psalmistom, čisto srce stvori mi Bože, duh postojan obnovi u mene. A to je ono što nam Sotona želi oduzeti, tu postojanost u odnosu sa Bogom i postojanost čistoga srca iz kojega proizlaze evo i naše dobre misli, ali Isus kaže i one loše. Iz srca čovječega izlazi i psovka, i grijeh, i oholost, i sve ono što nas odvlači od čistoga srca i suradnje sa Bogom. A što će izlaziti iz našega srca ovisi o tome čime ćemo to srce hraniti. Upravo tako. Iz ovoga što kažete, čini mi se da je Sotona definitivno najsigurniji učinkovitost molitve kad nam želi uzeti molitvu, odnosno mir, i skrenuti nas sa toga molitvenog puta. Ako to itko najbolje zna, onda je to sigurno Sotona. I imamo sad primjer, evo ovih dana čitamo i knjigu o Jobu u liturgiji, koja počinje onom pričom kako je Boži Satan Sotona, koji nije ovaj Sotona o kojemu mi mislimo, nego jedan od njegovih poslanika, išao zemljom i vidio jednog čovjeka koji je bio neporočan, koji je bio stalan u svemu. I onda mu oduzima sve. I Job nas tu uči nečemu što bismo trebali si neprestance posvješćivati u našoj glavi. Kaže, ako od Boga primamo dobro, zašto ne bismo i zlo primili? Gospodin je dao, Gospodin oduzeo, blagoslovljeno bilo ime Gospodnje. Dakle, treba znati i u slabosti i u tom napadu od Sotone, treba znati blagoslivljati Gospodina kako bismo ga udaljili od sebe. Jer on zna dobro gdje smo najslabiji. A mi smo najslabiji kad se udaljavamo od Boga. A to je Sotona sam doživio, zato se i udaljio od Boga. Bio je sam sebi dostatan. I tu se događa taj nesrazmjer i njegovo poznavanje našega, u čemu smo mi najslabiji, odnosno u čemu smo najsnažniji. Isto se dogodilo i s prvim ljudima. Dakle, prvi grijeh koji je bio, bio je grijeh želite li biti poput bogova, pojedite s ovog stabla.
A Sotona je dobro znao što znači biti poput Boga. To znači tražiti Božju sveznajuću moć, dakle imati tu Božju mudrost, a mi to ne možemo imati. I to je ono što je Sotona želio u ljude usaditi. Jer ako nemaš Boga, onda ćeš ti biti kao Bog, ti ćeš znati sve više nego Bog. I tu se nalazi ta prekretnica između dobroga i lošega, odnosno između Božjega i Sotonskoga u nama. Iskoristit ćemo nazočnost vas kao bibličara, pa se vratiti onom vječnom pitanju kad ste spomenuli oba profesora Mali. Kad je krenuo niz čitanja u liturgiji baš iz knjige o Jobu, predstavljen je Job kao pravednik. Znači, nije bilo razloga da se njemu nevolje događaju, pogotovo ovakve. Ali imamo onaj dijalog, Bog je dopustio da mu se to dogodi, jer je bio siguran da će on proći prokušan i jak u vjeri. I sad, da kako da dolazi ono naše ljudsko pitanje, pa zašto? Kakav je to Bog koji čovjeka ni krivog ni dužnog izloži tako da ostane apsolutno bez svega? Je li to potrebno kad je već znao da mu je vjeran? To je samo djelomično čitanje ove knjige. Trebamo ju pročitati u cjelovitosti da otkrijemo koja je njezina poruka. Mi svi mislimo da knjiga o Jobu govori o tom problemu patnje koju Bog nameće čovjeku. U pozadini teksta naravno da je to prvotno vidljivo. Ali ta knjiga govori o tome što je ljudska mudrost pred Božjom mudrosti. Na polovici knjige Job se pita gdje je ta mudrost. Je li u rudnicima, čovjek je bio ondje, ali nije. Je li na nebesima, nije. I onda kaže, strah gospodnji, eto, to je mudrost. I to kada Job otkriva, onda otkriva i smisao svoje patnje, svojih problema. Jer on trpi i zaziva gospodina, dakle ne blagostilja ga, ali ga se i dalje boji. I onda mu Bog na kraju knjige kaže, dobro, ako si ti tako mudar, ako ti misliš da je ta patnja nepravedna prema tebi, hajde zamijenimo mjesta. Hajde sad zamijenimo mjesta, stavi se ti na moje mjesto, a ja ću na tvoje. I tu Job ostane u šutnji. Jer nitko ne može zamijeniti mjesto s Bogom i sa Božjom voljom. To je ono što nam ta knjiga želi poručiti. I na kraju Job dobiva dvostruki blagoslov od onog početnog koji je imao. Jer je ostao, kako kaže, pouzdan u svome odnosu prema Bogu. I u patnji i u onome dobru koje je imao. I ovaj zapravo dijalog pokazuje taj nekako obiteljski odnos s Bogom. Dakle, mi možemo sa Bogom razgovarati, smijemo. I to je ovo što današnjom katehezom Papa naglašava. Obiteljski odnos, blizina, izravna komunikacija, ne kroz formule koje nam možda zapravo ne dotiču srce i ne znače nam ništa. To su i one analogije koje susrećemo u Svetom pismu, odnosa između pojedinca i Boga. Prva od tih analogija je upravo ta očinska analogija. Dakle, ja ću tebi biti otac, ti ćeš meni biti sin. To je ono što Bog govori izraelskom narodu. Što kasnije, već smo danas se i dotakli, Isus dopušta i nama da mi Boga zovemo svojim ocem. Taj jedan obiteljski osjećaj u molitvi je ono što možemo najbolje prepoznati iz vlastitog iskustva. Jer svi mi dolazimo iz obitelji. Imamo očeve, majke, bake, djedove, braću, sestre. I na taj način bismo se trebali prema Bogu odnositi. Nekad je dobro, ja znam ljudima reći, s Bogom se i posvaditi. Jer čovjek kad se posvadi s Bogom, neće dobiti odmah odgovor. Ali može se posvaditi. To je isto taj jedan obiteljski odnos. Naravno, ne ostati u svađi, nego ono reći... Pomiriti se na kraju i na kraju se naravno pomiriti. Kao što se događa u našim obiteljima. Nećemo ostati u svađi, nego ćemo se i pomiriti. To ne znači sad da će ona Boga vikati ili nešto. Neće se onako možda naljutiti na Boga. Joj Bože, nisi mi dao to što sam htio. E Bože, ti si kriv za ovo, za ono. Kak mi to možeš dopustiti, kako to možeš dozvoljavati i sve. I onda čovjek kak nastavi u tom tonu, bit će mu lakše. Ali opet, dolazeći u sebe i u sebe, razlučujući u svom srcu, onda će reći, a evo Bože, morao sam se na nekog iskaliti, ali ti me najbolje razumiješ. I završiti molitvu na taj način. Ja se morao iskaliti na tebi, morao sam ti reći, ali ti me najbolje razumiješ. Pomozi mi da nastavim ići tvojim putem i pravim putem. Kad govorite o tome da s Bogom treba razgovarati i postaviti mu pitanja, ako nam nešto nije jasno, Blažena Djevica Marija je tu jako dobar primjer sa onim pitanjem. A kako će to biti? Dakle, smije se na takav smije način. Smije se naravno ispitivati Boga i onda se vratimo na Joba.
hajmo zamijeniti mi mjesto sa Bogom pa da vidimo kako bismo mi postupili. Mislim da će nam ta rečenica zapravo zaustaviti svaki mogući prigovor. Tako je. Molitva nas prati na putu razlučivanja i nije istina da Bog ne želi našu radost ako nam već dopusti određenu patnju i kušnju, jer radost po ljudskim mjerilima i po Božjim mjerilima su zapravo dvije različite radosti, čini mi se, profesore. Pa ja mislim da čak i nisu. Jer svi smo mi svjesni naše ljudske radosti koja nam je vidljiva. A Božja radost je odraz naše radosti. To znači ako smo mi sretni, ako smo radosni, da je i Bog radostan zajedno s nama. Ipak smo mi stvoreni na njegovu sliku i priliku. A Boga nitko nikada nije vidio. Kako kaže, samo jedinorođenac on ga je objavio. Mi si zamišljamo Boga. Ali ako ja u sebi želim odražavati Božju sliku, sliku radosti, onda će i drugi kroz mene vidjeti, evo vidi, ovo je Božja kći, ovo je Božji sin, Božje dijete koji je radostan. I tu je taj odraz njegove ljubavi, njegove radosti prema nama. Vratimo se još ovoj molitvi i pripremi za razlučivanje. Dakle, nikada do kraja na zemaljskom putu ne možemo biti sigurni jesmo li dobro odlučili. Tu je i dimenzija slobodne volje. Nas, naime, nitko ne prisiljava. Bog može dati znakove, može dati mir u srcu. Vi ste s nama bili podijelili ono iskustvo mjesec dana duhovnih vježbi u šutnji i koliko je tu bilo traganja i svega, ali na kraju je u slobodnoj čovjekovoj volji kojim će putem krenuti. Da, na kraju koliko god da se čovjek borio, bilo to dan, dva, mjesec, godinu, godinama, na kraju je ta slobodna volja u nama, ona koja nas uz naravno molitvu želi usmjeriti prema pravome putu. Bez te slobodne volje bili bismo zarobljeni. Kako je i Job predstavio Boga na početku, kaže, ko si ti Bože da si me sa svih strana zapriječio? A Bog nas ne priječi. Bog nas je stvorio slobodnima. A na nama je hoćemo li izabrati život ili smrt. Život spasiti ili život izgubiti. To je ono što imamo neprestance u Svetom pismu. Dakle, to je ta naša slobodna volja. Ja sam ti dao, a ti biraj. Ali ne možeš odabrati samo umom, nego moraš to odabrati iz srca. Jer ako samo biramo umom, slobodna volja ne proizlazi iz uma, nego ona proizlazi iz srca, iz dubine našeg bića. Jer srce nije organ samo za, možemo reći, pumpanje krvi ili organ iz kojega izvire samo jedan osjećaj. Iz srca izviru mnogi osjećaji. I kroz te osjećaje koje imamo u srcu mi odražavamo svoju volju i svoj odnos prvotno prema Bogu, a onda prema bližnjemu i samima sebi. Još se samo vratimo kratko pojmu strah. Bili ste spomenuli da je Job uz sve nevolje sačuvao taj strah Boži. Međutim, strah ili u odnosu, u razgovoru ili u molitvi nije nešto što paralizira, nego je to više nešto nalik našem strahopoštovanju. Da, upravo tako. Nije to onaj obični ovozemaljski strah, nego taj jedan strah iz poštovanja prema Bogu, koji je puno veći od mene, koji brine za mene, koji je tu. Ja i strah poštovanja, to je isto dar Duha Svetoga, o čemu i Pavao u Efežanima govori. Dakle, to je mudrost od Duha, to strah poštovanje u koje treba utkati i ostale darove Duha. Ali bez toga strah poštovanja mi ne možemo zadobiti ni mudrost koja dolazi od Boga i želi uliti u naše biće. Koliko nam u tom molitvenom putu i uopće u našem zemaljskom putu mogu pomoći anđeli? Pitam vas to s razlogom jer pred nama je blagdan svetih arkanđela Mihaela, Gabriela i Rafaela, pa onda nam dolaze anđeli čuvari. A vi imate anđelsko ime, profesore Anđelo. Pa nam recite koliko možemo na temelju Svetog pisma i tradicije reći koja je njihova uloga u našem duhovnom životu. Barem što se tiče ovih velikih anđela, odnosno arkanđela, oni se spominju u Svetom pismu na više mjesta ili kao oni koji brane od zla, ili kao oni koji donose nekakve radosne vijesti, ili oni koji liječe. Dakle, to su ova trojica, Mihael, Gabriel i Rafael. Dok spomen ostalih anđela nije toliko čest u Svetome pismu, ali se može negdje natuknuti da postoje ta duhovna bića koja isto imaju slobodnu volju, kako kaže ona klasična definicija prema katehizmu, da su to duhovna bića, ali slobodne volje. I ta duhovna bića su prema onome što ispovjedamo i u što vjerujemo u crkvi, naši zagovornici ovdje na zemlji, oni koji su pored nas. Mi ih ne vidimo, ali oni su tu. I koliko je slučajeva da
su osobe, ja još to osobno sam toliko puta osjetio taj zagovor i blizinu anđela čuvara. Prvotno kroz onu molitvu koju me moja baka naučila, dakle molitvu iz srca, anđele čuvaru mili, ali toliko puta u životu, kada možda sam htio jednim putem, pa nekako nekim milosnim nevidljivim djelovanjem sam otišao drugim putem, drugim smjerom. To je sigurno zahvala anđela čuvara koji nas čuva. Zato je važno od malih nogu učiti moliti i sve ovo što je danas Papa govorio počinjemo učiti u obitelji. Ne zapravo negdje od nekog drugog i očekivati da će netko drugi odraditi posao s našom djecom. Roditelji su prvi molitelji. Ono što smo govorili, kad se vidi nekoga kako se moli, onda je zapravo to najbolja škola. Ja vjerujem, poštovani gledatelji, da i vi imate s time dobro iskustvo. Kako je ono što ste posijali u molitvi kod svoje djece ili kod svojih unuka zapravo dugoročno urodilo plodom, a ulazimo sada za koji dan i u mjesec intenzivne molitve Krunice, mjesec listopad. Ta molitva obiteljska, ona je zapravo poznata i u židovskom narodu, njima je obitelj bila silno važna i to je bila prva škola života u vjeri. Jesmo li mi to zaboravili danas? Možda i jesmo, jer toliko živimo užurbanim načinom života da obiteljska molitva sve više i više tone u zaborav. Svatko moli za sebe, svatko moli kada stigne. I ta obiteljska molitva je sigurno ono što bi nas moglo ponovno podići da još više živimo u tom roditeljskom odnosu i sa Bogom i jedni sa drugima. Dakle, u tom obiteljskom odnosu koji Papa i naglašava. I za Židove je molitva uistinu važna. Meni je jedan od dražih primjera ona molitva kojom očevi blagoslivljaju svaki dan svoju djecu kad ulaze i izlaze iz kuće ili kad idu na put ili s puta, kada nad svojom djecom mole onaj svećenički blagoslov. Neka te blagoslovi, Gospodine, neka te čuva. I tako dalje. I to je isto jedan od načina na koji u našim obiteljima možemo moliti. Nije nužno da to bude sad neka duga molit, nego pronaći načina, pronaći oblike kako zajedno moliti. Prvotno, nikad ne preskočiti zajedničku molitvu prije barem nedjeljnog ručka. Zajednički odlazak na svetu misu. Zajednička molitva Krunice. Pogotovo evo sada u mjesecu listopadu. Možda će se činiti nekim i dugo i dugotrajno, ali evo, možda izmoliti deseticu Krunice za početak i onda stvarati tu jednu naviku u obitelji kako bi obitelj odisala molitvenim duhom, molitvenim ozračjem, što kažem, nam je sve više i više potrebno. Kad spomenjemo molitvu Krunice, evo mjesec listopad je posvećen baš intenzivnoj molitvi Krunice zbog blagdana Gospe od Krunice 7. listopada u spomen na bitku kod Lepanta 1571. i snagu Krunice tada, ali mjesec listopad se profilirao kao Gospin mjesec osobito od 18. stoljeća. Dakle, imamo dugu tradiciju, imamo snagu molitve Krunice koju svjedočimo i mi, Hrvati kao marijanski narod, ali i drugi narodi poput primjerice Poljaka, gdje je također intenzivna molitva Krunice. No, prije nego što dođe blagdan Gospe od Krunice, a nakon što prođu sveti arkanđeli je sveti Jeronim 30. rujna, spomenula sam da je ovaj orkestar Zeta, koji je sada trenutno u Rimu i sudionici su ove audijencije, pozvan 30. rujna pjevati, odnosno svirati na proslavi svetog Jeronima u Papinskom hrvatskom zavodu svetog Jeronima. Kao nekoć pitomac toga zavoda, profesore Mali, kako je biti u srcu Rima? Naime, zavod je u neposrednoj blizini Vatikana. Prije nego što počne govoriti o zavodu, sad bih se opet vratio samo sekundu u svetu zemlju, gdje sam bio također u Bazilici Isusovog rođenja, na mjestu gdje se nalazi takozvana špilja svetog Jeronima, u kojoj je on prevodio sveto pismo na latinski jezik. I to je ta jedna poveznica sa svetim Jeronimom koju ja osobno kao bibličar volim i sam sam radio na prijevodima biblijskih tekstova. I onda mi je sveti Jeronim nekako pri srcu i kao njegova i buntovnost malo, ali i njegov način života je onaj koji me evo potiče da se trudim barem djelomično poput njega gajiti tu ljubav prema svetome pismu. Naravno da je to uvijek nemoguće u toj mjeri i u toj potpunosti. Još sam mlad pa onda stignem, nadam se, ali ne posustajem. Ali evo, boraviti i u Rimu, u zavodu svetog Jeronima, koji je simboličnog imena, evo kako i znamo, Jeronim je prema
većini stručnjaka rođen negdje u prostorima Dalmacije, kako je rekao, prosti mi gospodin, jer sam Dalmatinac. I naš papinski Hrvatski zavod Svetog Jeronima nalazi se doslovno u blizini samog Vatikana i u centru Rima, možemo isto tako reći. I biti i boraviti u takvom jednom ambijentu znači zapravo doživjeti u potpunosti tu crkvenost i osjećaj hrvatske zajednice u samom centru katoličke vjere, a to je u Rimu i u Vatikanu. To su sve mjesta gdje možemo i obnoviti svoju vjeru i razmisliti i stati. I zapravo, Bog nam daje tu priliku da ne bismo bili automati, da u rutini ne izgubimo one vrijednosti od kojih se živi. Idemo prema kraju ovog susreta i ove opće audijencije i papinoga obraćanja. Sada prije pozdrava... Pozdravlja vjernike talijanskog govornog područja. Željela sam samo reći da uz ove blagdane koje smo spominjali, pred nama je i Sveti Franjo. Poštovani gledatelji, samo podsjetnik, 1. rujna počela je molitva takozvano vrijeme stvorenoga. Inicijativa i Pape Franje i Carigradskog patrijarha da si kao kršćani posvijestimo našu odgovornost za sve stvoreno. U ovome trenutku Papa još jednom poziva na molitvu za mir u Ukrajini. Così crudelmente provato. Stamattina ho potuto parlare col Cardinal Krajewski, che era del rientro. Osvrće se na jučerašnji razgovor s kardinalom Krajewskim koji je u njegovo ime u Ukrajini. Pensiamo all'Ucraina e preghiamo per questo popolo martoriato. Inače, kardinal Krajewski je papin milostinjar koji je ondje i nazočio je među ostalim ovih dana i iskapanju grobnica i pri jednom takvom je prije 2 tjedna i sam bio izložen oružanoj vatri, međutim, evo, ostao je neozlijeđen. Papa se s njim stalno čuje i kardinal Krajewski mu zaista prenosi svu strahotu i užas mjesta i događanja u samoj Ukrajini, a Papa je i današnjim ovim osvrtom spomenuo koliko mu je Ukrajina i ukrajinski narod pri srcu. Ta molitva, evo, ponovno Sveti Mihajl kao zaštitnik i predvodnik vojske nebeske može nam pomoći. Il Signore il benedica per tutto il bene che fa. A tutti la mia benedizione. Pozdrav vjernicima talijanskog jezika. Svece smo spomenuli, Svetog Mihajla na poseban način. Papa Franjo moli u pontifikatu, a sad mi zajedno molimo molitvu Oče naš. Od sada i dovijeka. Pomoć je našo imenu Gospodina, koji je stvorio nebo i zemlju. Blagoslovio vas svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Amen. Primili smo papin apostolski blagoslov. Samo još kratka napomena vezana u Svetoga Franju, što sam vam htjela reći. Papa je prošle subote bio u Asizu na skupu mladih evropskih poduzetnika i gospodarstvenika koje je pozvao da u bratskom i prijateljskom duhu zapravo grade svijet. Ondje su bili predstavnici Hrvatske, naši članovi pokreta Focolara, pa evo, zahvaljujemo im što su nas predstavljali na tako važnom skupu u gradu Svetoga Franje.
a na blagdan Svetog Franje 4. listopada završava to vrijeme stvorenoga. Među ostalim, Papa Franjo nas ponovno poziva da naučimo slušati sve stvoreno i kaže u glasu stvorenoga svijeta opažamo neku vrstu disonance. S jedne strane to nježna pjesma hvale gospodinu i stvoritelju, a s druge gorki vapaj koji se tuži na loše postupanje nas ljudi. Milozvučna pjesma stvorenja poziva nas odjelotvorivati ekološku duhovnost, pozornu na Božju prisutnost u prirodi. To je poziv da svoju duhovnost temeljimo na brižnoj svijesti, da nismo odvojeni od ostalih stvorenja, već da s ostalim živim bićima na svijetu tvorimo divno sveopće zajedništvo. Ovo je papina poruka i da kako poznata tema njegove enciklike Laudato Si, profesore Mali, time papa nije u suprotnosti sa vjerom u našega spasitelja i otkupitelja Isusa Krista i on prirodu ne proglašava božanstvom. Neki naime sumnjaju da je papa zauzeo neku ekološku teologiju. Da, ali u duhu i svetoga Franje, kojemu je papa uistinu pobožan, mislim da je to bio cilj te enciklike, dakle briga za sav stvoreni svijet, ne neka kriva teologija ili kriva ekologija, nego u cilju brige za stvoreni svijet. Jer Bog je nas stvorio kao čuvare ovoga svijeta i papa kroz encikliku ne želi pokazati onu negativnu sliku, nego poziva na pozitivnu sliku i brigu za sve stvoreno i za čitav svijet u kojemu se nalazimo. Ne piše li u knjizi Postanka da je Bog kada je sve stvorio to lijepo dao čovjeku da time upravlja, da nadjene ime? Učinio ga je namjesnikom svojim na zemlji, a mi toliko puta tu sliku Božjeg namjesništva svojim slabostima i nedobrim razlučivanjem uništavamo. A da bismo mogli razlučivati, treba nam molitva. O tome je papa danas govorio. Profesore Mali, hvala vam za prijevod i vodstvo kroz ovu temu. Evo, hvala i vama na pozivu i Božji blagoslov još jednom svima koji nas gledaju i slušaju. Poštovani gledatelji, vama hvala što ste pratili emisiju Papa s nama. Nadam se da vam je bila na duhovnu korist i da ćete biti s nama i za tjedan dana. Do tada, doviđenja.